poštovani slušatelji Hrvatskog radija i gledatelji Hrvatske televizije. Ja sam Mario Raguš, pozdravljam vas ispred Kamenog cvijeta u spomen području Jasenovac. Na poticaj svetog Ivana Pavla II. Utemeljitelja Požeške biskupije, želi se u petak prije cvjetnice molitvom i kajanjem, pokorom i žrtvom spomenuti svih žrtava nasilja, progona i ubojstva nedužnih ljudi tijekom 20. stoljeća. U Jasenovačkom i drugim logorima, na Blajburškom i ostalim križnim putovima, sve do stradanja u Domovinskom ratu. Dan obnove čišćenja povijesnog pamćenja i spomena mučenika u Požeškoj biskupiji proglašen je 2000. godine. Od tada se središnja proslava redovito održava u Župnoj crkvi u Jasenovcu, a ove godine po prvi puta ispred Kamenog cvijeta i po prvi put Požeška biskupija organizira međureligijsku molitvu. Molitelji i govornici su Požeški biskup i predsjednik vijeća HBK za ekumenizam i dijalog, monsignor Anton Škvorčević, apostolski nunci u Republici Hrvatskoj, monsignor Giorgio Lingua, pakračko-slavonski episkop Jovan Ćulibrk, s kojim su tu protođakon Milan Tomašević i sveštenik Blagoja Đukić, glavni rabin koordinacije židovskih općina u Republici Hrvatskoj, Luciano Moše Prelević, i zamjenik predsjednika Mešihata Islamske zajednice u Republici Hrvatskoj, Mevludi Arslani. Nazočni su i učenici Katoličke gimnazije u Požegi koji će paliti lampione za sve žrtve i mučenike. U glazbenom dijelu programa nastupit će kvartet Skola Cantorum i izvođači iz glazbene škole Požega. Na početku će to biti Jana Mustapić flauta i Matea Šeremet na klaviru koje izvode dijelo La Flûte de Pan, opus 15, prvi stavak. Thank you.
Nazočne će pozdraviti požeški biskup Antun Škvorčević. Poštovani i dragi sudionici međureligijske molitve u Jasenovcu. Petak je prije nedjelje Cvjetnice nazvan žalosni petak. Kao pripadnici različitih religija okupili smo se u Jasenovcu da bismo se podsjetili na vrijeme 20. stoljeća kada je ljudska misao ogrezla u ponorima zla, a sustavi ga vladanja odjelotvorili u nasilje protiv drugoga, kada je mjera čovještva postala nacionalna ili ideološka sebičnost pretvorena u isključivost prema drugačijem, a mržnja očitovala svoju ubojitost na nedužnim ljudima. Danas je dan kad u Požeškoj biskupiji na poticaj njezina utemeljitelja pape Ivana Pavla II. Postom i molitvom, kajanjem i praštanjem, pokorom i žrtvom nastojimo čistiti povijesno pamćenje, spominjući se teških stradanja nedužnih ljudi, žrtava u vrijeme prošlostoljetnih totalitarnih vladavina. Uvjereni smo, naime, da nemamo pravo prepustiti zaboravu, ali jednako tako da nismo pozvani suditi njihovim ubojicama, nego ih u molitvi sve povjeriti Bogu, jedinom pravednom sucu, kako bi ih svojom milosrdnom ljubavlju i praštanjem pomirio sa sobom, a nas međusobno. Jasenovačkim i drugim žrtvama bilo koje nacionalne, vjerske, ideološke ili neke druge pripadnosti iskazujemo danas poštovanje. Molimo mir njihovim dušama i vjerničkom kulturom spomena, oslobođena osvetničkih misli i osjećaja, promičemo pomirenje i bratstvo među ljudima. Jer kako nas je podsjetio Papa Franjo i za vrijeme svoga nedavnog boravka u Iraku, bratstvo je jače od bratoubojstva, nada je jača od smrti, mir je jači od rata. Ova naša međureligijska molitva želi biti govor snažniji od glasa omalovažavanja i prezira žrtava bilo koje vjere ili nacije na našim prostorima, kojima je naneseno nasilje. Nastojanje je to da svjetlo na hrvatskom nebu ne bude zastrto oblacima mržnje. Jer mržnja prema bratu najveće je obeščašćenje Boga koji je stvorio svakog čovjeka i ne mrzi nikoga. Od srca i s osobitim poštovanjem pozdravljam predstavnika pape Franje u Republici Hrvatskoj, apostolskog nuncija monsignora Đorđa Lingvu. Njegovu preosvećenost pakračko-slavonskog episkopa Jovana Čulibrka, glavnog rabina koordinacije židovskih općina u Hrvatskoj, Lučana Mošu Prelevića, te zamjenika predsjednika Mešihata islamske zajednice u Hrvatskoj, Melvudi Efendiju Arslanija. Radosno pozdravljam i vas, maturanti Katoličke gimnazije u Požegi na čelu s ravnateljem Ivicom Bedeničićem i profesorima, učenike glazbene škole u Požegi s njihovim profesorima, koji instrumentalnim sviranjem udahnjuju ljepotu ovom susretu, te pozdravljam i Scholu Cantorum, svećenike koji koralnim pjevanjem pridonose duhovnoj snazi ovoga skupa. Pozdravljam i sve vas koji ste nam se pridružili putem prijenosa Hrvatske televizije i Hrvatskoga radija. Neka Bog ljubavi i milosrđa, praštanja i mira primi pokoru i molitvu našu. Schola Cantorum pjeva Svjetlost vječna. Svjetlost vječna, svjetlila im Gospodine, svojim svetima uvijek ere. Jer ti si milosrdan,
apostolski nunci Monsignor Giorgio Lingua. Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. To su nam dobro poznate riječi. Izgovorio ih je Isus u posljednjim trenucima svoga zemaljskog života. Upućene su onima koji su ga usmrtili nepravedno, kažemo mi. Prema zakonu mislili su protivnici. Oče, oprosti im, jer ne znaju što čine. Riječi koje se ne usuđujemo niti ponoviti, posebno na mjestu poput ovog, gdje bi mogle djelovati kao preveliki, rekao bih, neoprostivi, nedostatak poštovanja prema onima koji su ovdje strašno trpjeli sve do tragične smrti. Ovdje smo s velikim strahopoštovanjem, na ovom mjestu, na koje se svake godine zajedno vraćamo pobjednici i pobjeđeni, krivci i nedužni. U ovom trenutku mislimo i na mnoga druga slična mjesta, mjesta mučenja i zlostovljanja čovjeka od strane čovjeka, gdje su katkada krivci i nedužni, pobjednici i pobjeđeni, zamjenjivali uloge. S mislima usmjerenim prema svim koncentracijskim logorima, mjestima diskriminacije i patnje, onim jučerašnjim i, nažalost, također onim današnjim, ne želimo nikoga isključiti. Ovdje smo kako se ne bi ponovile pogreške iz prošlosti, udarajući se u prsa zbog sadašnjih nepravdi. Dok slušamo Božje riječi upravljene prvom ubojici, Kainu, i nama upućene, što si učinio? Slušaj, krv brata tvoga iz zemlje k meni viče. Ovdje smo, očima uzdignutih onomu koji je bio ubijen, proboden, oklevetan i prezren od strane onih koji su smatrali da čine dobro, postajući tako za nas kršćane simbol svih onih koje su nepravedno ubili. Željeli bismo imati hrabrosti i snage uzvojiti za sebe Isusove riječi, oprosti im, jer ne znaju što čine. Ali te nas riječi sablažnjavaju dvostruko. Zato što Isus ne samo da je molio da im se ne gledaju njihovi grijesi, nego je čak na neki način opravdao svoje krvnike, jer ne znaju što čine. Sažaljno ih je gledao s križa, znajući da ih je zli zarobio. Stao je u obranu onih koji su ga ubili. Nevjerojatno. Već nam se čini da je previše oprostiti ili da je dovoljno tražiti oproštenje, ali nikada opravdati. Nemoguće. Kakva ludost. No, možda, ako ne dođemo do te ludosti križa, nikada nećemo postići istinsko pomirenje. Možda nema drugog načina da pročistimo sjećanje, osim da prođemo kroz ovu ludost praštanja. Nitko ne želi sakriti istinu ili umanjiti težinu onoga što je učinjeno. Ali neosporna je ova istina. Kakav god da je bio zločin, nadilazi ga oprost. Onaj oprost koji ide sve do opravdanja. Molim oprost. U ime svih onih koji su ovdje ili drugdje okravili,
ruke zločinima protiv čovječnosti. Samo tako možemo ponovno pogledati u oči jedni drugima kao braća, jer svi smo braća i sestre, krivci i nedužni, oni kojima je oprošteno i oni koji su iskazali milosrđe. Ako se prepoznamo kao braća u krivnji, prepoznat ćemo se kao braća i u oprostu. A oni koji se želimo prisjetiti, kao ih ne bismo zaboravili, bit će nam zahvalni. Oni znaju da će onome koji gaji osvetu vrata vječnosti uvijek biti zatvorena, a koje se, naprotiv, širom otvaraju onima koji imaju hrabrosti oprostiti sve do opravdanja. Jer u Bogu nema mržnje, niti osvete. U njega ulaze samo milosrdni. Blago milosrdnima, oni će dobiti milosrđe. On je milosrdni Bog. Draga braćo i sestre, sabranim vjerničkim srcem povjerimo Bogu sve nedužno ubijene ljude Jasenovačkog logora, žrtve bilo koje nacije, vjere, svjetonazora ili političkog opredjeljenja u vrijeme drugog svjetskog rata ili neposredno nakon njega. Predajmo ih njegovoj ljubavi jačoj od smrti, da u njoj pronađu svoj mir i dostojanstvo koje im je ljudska mržnja oduzela. Molit će Miroslav Paulić. Svemogući Bože, udijeli svim nastojanjima pape Franje i poglavara drugih kršćanskih crkava i religija uspjeh u promicanju ljudskog bratstva i mira među narodima i državama, molimo te. Gospodine, molimo, usliši nas. Tebe molimo, usliši nas. Svemogući Bože, oprosti nam što nismo uvijek djelovali iz svijesti da smo svi braća i sestre, te smo oduzimali jedni drugima dostojanstvo sve do progona i ubijanja drugih i drugačijih od nas. Daj nam srce koje nikoga ne isključuje, ljubav koja grli svakog čovjeka, pamćenje koje spominje i poštuje svaku nedužnu žrtvu, bilo koje vjere ili nacije, molimo te. Tebe molimo, usliši nas. Svemogući Bože, daj da trajno budemo vjerni Isusu Kristu, te u njegovoj ljubavi pronalazimo snagu i utjehu u nanesenoj nepravdi i drugim bolima kojima smo jedni druge ranili, molimo te. Tebe molimo, usliši nas. Moli Leonardo Đaković. Svemogući Bože, još uvijek ima ljudi koji u našoj domovini osjećaju nepovjerenje prema pripadnicima druge vjere ili nacije zbog zla koje im je naneseno. Daj da praštanjem budemo dionici slobode koju nam ti daruješ, te jedni druge prihvaćamo kao braću i sestre, molimo te. Tebe molimo, usliši nas. Svemogući Bože, i među onima koji se diče kršćanskim imenom, nerijetko prevladava raspoloženje odbojnosti, katkad i prezira. Oslobodi nas zarobljenosti zlom počinjenim u prošlosti i daruj duh iskrenog praštanja i pomirenja da izgrađujemo zajedništvo u povjerenju, molimo te. Tebe molimo, usliši nas.
Svemogući Bože, svima nedužno ubijenima u Jasenovcu i na drugim mjestima stradanja, pripadnicima bilo koje vjere ili nacije, daruj svoj vječni mir u pravednosti koju im samo Tvoja ljubav može darovati. Molimo Te. Tebe molimo, usliši nas. Svemogući Bože, obdari sve žrtve mržnje i nasilja svojim vječnim mirom, a zločincima oprosti krivnju. Nama pak udijeli srce zlobovno od mržnje, ispunjemo snagom Tvoga milosrđa i praštanja. Ne dopusti da budemo zarobljenici nanesenog zla, pomračeni osjećali ima mržnje i osvete. Udijeli da se na ovom mjestu, gdje je zločin nad nedužnim ljudima otvorio ponore međuljudskog nepovjerenja, praštanjem izdignemo iz nemoći, te nas pomiri sa sobom i među sobom. No, amen. Skola Cantorum pjeva Pokoj vječni daruj im Gospodine. O, pokoj vječni daruj im Gospodine. Svjetlost vječna, svjetlila njima. Pakračko slavonski episkop Jovan Ćulibar. Soste duše, nebo se veseli, a presi se vaše razve, vaše nebo, na kapira ja sretoše vas pesmom, imena su vaša u knjizi večnosti, ulazite u raj desobe smrtnosti. Mi na zemlji rod vaš kričemo vam u glas. Mučenici novi, molite se za nas. Slava Ocu i Sinu Svjetomu Duhu, divni sveti mučenici Hristovi, cveće rajsko s obe strane reke Save. Roda našeg svetosavskog, svetli venci vaši, ko sa zvežđa zvezdana, nebo crkve krase, kroz kresnu istoriju i nama po toj svetljuju u vaskresenje.
prvoga kresto nosca i vođu našeg puta u carstvo nebesko, da svetu daruje pokajanje i svima večno spasenje. I sada i uvijek i u sve vijekove vijekova. Amin. Vozbravnoj vojevodje pobjedi, izbavaše sja od zlih blagodarstvena ja. Vospisujem ti, rabi tvoji, Bogorodice, no jako i moša ja državu ne pobjedimoju, od svjakih nas vjet svobodi, da zove ja nevjesto, ne nevjesna ja. Na mjestu gdje je bilo raspeće Hristovo na Golgoti, 300 godina bilo je ništa. Ali se od usta do usta, od uha do uha, od čovjeka do čovjeka, od djeteta do djeteta, od djeda do unuka, govorilo i prenosilo gdje je raspet, gdje je sahranjen, gdje je vaskrsao, gdje se vaznio na nebesa. I kada je došla carica Jelena, majka cara Konstantina, u Jerusalim, odjednom su se sva ta sveštena mjesta, mjesta stradanja, mjesta vaskrsenja, mjesta koja cijelo čovječanstvo obuhvataju svojom ljubavlju i ovim riječima, oprosti im oče jer ne znaju šta čine, odjednom su sva ta mjesta zablistala, a na njima se podigli hramovi, hramovi koji, čije je jedino geslo upravo ovo, oprosti im oče jer ne znaju šta čine. Tako i ovdje, ovo mjesto, mjesto stradanja je prvo porodilo ovaj betonski cvijet, pa je onda jedva na jedvite muke i uz mnoge zabrane porodilo hram ovdje u odsjaju Jerusalima, ovdje u Jasenovcu, pa je porodilo manastir i ko zna šta će Bog silni spustiti na zemlju ovdje među nas, da označi ovu žrtvu ovdje, žrtvu koja je sve čovječanstva, sve čovječanska, sve ujedinjujuća kao što vidimo evo ovdje među nama, i žrtva koja je ovdje znak Božjega praštanja, kao što Gospod kada dođe da sudi svijetu, kada dođe Mesija, za neke po prvi, za neke po drugi put, zajedno govorimo da će ući na onu kapiju Jerusalima koja se zove Šarahamim, što će reći kapija milosrđa i milosrđem će suditi svijetu. Sigurno da će pred tom kapijom stati i ovo mjesto i da će taj tron sa koga će Mesija da sudi svijetu, sigurno se u njemu se prepoznati i ovaj jasenovačke vode, jasenovačke kule, iznad svega jasenovačko milosrđe kojim će Bog da sudi svima.
Slijedi glavni rabin koordinacije židovskih općina u Hrvatskoj, Luciano Moše Prelević. Talmudski mudraci postavljaju pitanje, ako je Bog bio svemoguć, a znamo da je svemoguć, zašto je stvorio samo Adam, a ne čitavo čovječanstvo odjedanput odmah, sve? I odgovaraju ujedno, prvo stvorio je Adama kao prvog čovjeka, da svi ljudi potiču od njega. Što znači da osim jednog zemaljskog oca, jednog nebeskog oca, imamo jednog zemaljskog oca. I to čini sve ljude jednakim na svijetu, sve braćom i sestrama, jednom velikom porodicom, što bi mi hebrejske rekli mišpaha. Drugi odgovor je, stvorio je samo Adama da naučimo veliku lekciju. Da je neko ubio Adama, ubio bi čitav svijet. I od tu dolazi kontra, ko spasi jednog čovjeka, spasio je čitav svijet. Ovdje svaka žrtva koja ovdje leži, koja je ubijena, predstavljala je čitav svijet. To imajmo uvijek na umu. Iskor Elohim, sjeti se Bože. Iskor Elohim et nishmot ahenum ne Izrael hakedoshim, ve hatahrim she naflubi dearocehim, ve nishpehu damam be Jasenovac, Stara Gradiška, Đakovo, Pag, Loborgrad, Jadovno, Varšava, Bergen-Belsen, Auschwitz, Treblinka, Dachau. Uvišar mahanot kašmadabe Europa, še umetu vešen erkegu vešen iškatu, vešen isrefu vešen idbehu, vešen enkehu al kiduš hašem. Bavur še nahnu benehem unotehem, hahem ve hahotehem noderim cedaka, beat kaskarad išmotehen. Began eden tehem enuhatam, lahem baal harachamim, jasirem besetar kenafav leolamim, vitzror bitzror hahaem et nishmotehem, Adonai hu nachalatam, ואנוכו בשלום על משכבם ונאמר אמן. O, da mi je glava rijeka vode, oči moji izvori suza, da mogu danju i noću oplakivati pobijene naroda svog. Avrahamim, oče premilostivi, ti koji stoluješ u nebeskim visinama, sjeti se u neizmjernom milosrđu naših dobrih roditelja, mile naše djecice, naše drage braće, sestara, koji svih naših najmilijih pali kao žrtva okrutnih krvnika, koji su se bacili na svoje žrtve poput pobješćenih zvijeri. Mučili ih, klali, ubijali, žive zakapali, staro i mlado, muško i žensko, majke i djecu, bez milosti i osjećanja. Srce nam podrhtava pri pomisli pod kakvim užasnim mukama i groznim patnjama su naši najmiliji završili sa životom. Samo zato što su bili tvoji vjernici, o Bože, što su bili Židovi. Milostivi Bože, ti koji ne zaboravljaš jecaje potlačenih, budi s nama i štiti nas. I daj da svijetom zavlada duh sloge i ljubavi, pa da svi narodi žive mirno i sretno, a i s njima i mi, narod tvoj Izrael. Učini to zbog svih onih mučenika koji su dali živote svoje za posvećenje svetog imena Tvojeg. Učini to zbog onih koji trpe i pate radi vjere naše u Tebe. Učini to zbog svetog imena svog. Amen. Duše pak onih koji se mi žalosna srca sjećamo, neka se daju, Bože, na uživaju nebeskog blaženstva u uzvišenoj blizini Tvojoj. Neka se vinu u blažene i spokojne predjele nebeskog kraljevstva, neka tamo nađu nagradu i spas za svu patnju i muke što su ovdje pretrpjeli. Neka se nauživaju vječne nebeske slasti u Gan Edenu, u raskošnom raju, u sjaju veličanstvenog prijestolja Tvog. O, amen. Ruah Adonai tehinem be Gan Eden berahama viranema alem. Amen. O, predobri Bože, usliši molitvu naših mili pokojnika koji mole za nas. Smiluj se zbog velikog imena svog i radi onih što su zvjerski ubijeni zbog svetosti imena tvog, što su spaljeni u vatri, udavljeni u vodi i plinskim komorama, jer su ostali vjerni tebi, te nam daj dugi sretan život. Amen. Itkadal ve itkadaše meraba, באלמל דברך ירותי וימליך מלכותי, ביחון וביחון וחיידי כל בית ישראל, בגלה וזמן קריב אמרו אמן. יחי שמי רבה מברך לעולם ולמיה על מיה, יתברך וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנשא, ויתחדר ויתעלה ויתקלל שמי דקודשה בריחו. לעילא מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירם בעלמא ואמרו אמן. יחי שלמה רבה מן שמיה, ויחם עלינו והכל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. תחיינה נשמותיכם צרורית בצרור חיים, נקיים דושה בודו סצ'ובה נאו וייצ'נוסטי, אמן. זיכרונם לברכה, נקאוס פמינה נניק בודי בלגוסלוב זסווה נאס, אמן. מבלודי אפנדי ארסלני,
zamjenik predsjednika Mešhata Islamske zajednice. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين U ime Boga milostivog samilosnog Tebe Allaha gospodara svjetova hvalimo milostivog samilosnog vladara dana sudnjeg Tebi se klanjamo i od Tebe pomoć tražimo. Uputi nas na pravi put, na put onih kojima si milost svoju darovao, a ne onih koji su protiv sebe srdžbu izazvali, niti onih koji su zalutali. Amin. Gospodaru naš, Ti si nasilje i ubojstvo zabranjenim učinio, i svoju prijetnju si u objavi obznanio, ako netko ubija nekoga koji nije ubio nikoga, ili onoga koji na zemlji nered ne čini, kao da je sve ljude poubijao. A ako netko bude uzrok da se nečiji život sačuva, kao da je svim ljudima život sačuvao. Stvoritelju naš, Ti koji znaš sve naše tajne i ono što je u srcima našim, Ti koji si utočište onima koji utočište traže, skrušeno Te molimo da sve žrtve ovoga svijeta i ovoga mjesta nađu mir u Tvojoj milosti. Milostivi Bože, ako mi zaboravimo Tebe, nemoj Ti zaboraviti nas. Ako pogriješimo, podari nam snagu Ademovog pokajanja. Ako nas zadesi nesreća, pouči nas Nuhovoj lađi spasa. Ako nas zamrači krivovjerje, osvijeti nam put Ibrahimovim pravovjerjem. Ako nas uhvati strah od silnika, osposobi nas Musaovom pravdom. Ako nam se ponudi mržnja, spasi nas i sa ovom ljubavlju. Ako budemo protjerani iz domova naših, osnaži nas Muhammedovom željom za povratkom domovima našim. Svemogući Bože, ujedini naša srca u vjeri i ljubavi. Učvrsti koreke naše u istini i pravdi. Osnaži nam volju za mir i toleranciju i pouči nas međusobnoj ljubavi. Udruži misli naše u domu i domovini. Bože dragi koji si domovinu lijepom stvorio, neka bude sigurna i slobodna za sve plemenite ljude koji u njoj žive. Pravedni Bože, molimo te da nasilnicima oduzmeš mač, a slabima podariš moć vjere u istinu i pravdu. Gospodaru naš, Ti kome pripada svaka veličina, sila i moć, Ti koji si sve stvorio, Ti si vječno živ koji ne umire, Tvojom te milošću molimo za spas koji je samo od Tebe. Ti si utočište potlačenih i onih kojima je zlo i nasilje učinjeno. Tvojom te milosti molimo da spasiš i zaštitiš nedužne od onoga tko zlo čini, i od onoga kojim zlo sprema. Gospodaru naš, oduzmi im snagu i spriječi one koji zlo drugim ljudima snuju i one kojim u činjenju zla pomažu, ma tko oni bili i ma gdje se nalazili. Svemogući Bože, oprosti nam i poduči nas da i mi drugima praštamo. Oplemeni sve ljude ljubavlju i milošću, Očisti ljudska srca od mržnje i zla. Podari cijelome svijetu Tvoju uputu i milost. Tako Ti Tvoje neizmjerne dobrote i tako Ti Tvoje milosti. Gospodaru naš,
Daj nam dobro na ovom i na onom svijetu i sačuvaj nas od svake nevolje i kazne. Molimo te, Bože dragi, da tuga bude nada, da osveta bude pravda, da suza bude molitva, da se više nikada i nikome ne ponovi Jasenovac i nijedan zločin ovoga svijeta. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha. Skola kantorum, blagočistima srcem. Blagočistima srcem, oni će Boga gledati, blago mirotvorcima, oni će se sinovima Božjim zvati, blago progonjenima zbog pravednosti, njihovo je kraljevstvo nebesko. Biskup Antun Škvorčević. Završavamo ovo međureligijsko molitveno slavlje riječima knjige mudrosti. Duše su pravednika u ruci Božjoj i njih se ne dotiče muka nikakva. Očima se bezbožničkim čini da oni umiru i njihov odlazak s ovoga svijeta kao nesreća i to što nas napuštaju kao propast. Ali oni su u miru. Ako su u očima ljudskim bili kažnjeni, nada im je puna besmrtnosti. Za malo muka zadobili su dobra velika. Od srca hvala svima vama koji ste suosjećajnim molitvenim srcem iskazali poštovanje prema nedužno ubijenima u Jasenovcu i drugim mjestima stradanja, te ih povjerili Božjoj ljubavi jačoj od smrti. Zahvaljujem Hrvatskoj televiziji i Hrvatskom radiju što su izravnim prijenosom omogućili mnogim dobrohotnim ljudima da budu s nama u molitvi. Neka nas Bog sve blagoslovi i čuva. Izvođači glazbene škole Požega, Žarko Dominik Jakovljević, truba i Jana Orić, klavir. Koncert broj 1. Thank you.
Poštovani slušatelji i gledatelji, hvala vam što ste sudjelovali u prijenosu međureligijske molitve u povodu dana obnove čišćenja pamćenja i spomena mučenika u Požeškoj biskupiji. Molitelji i govornici su bili požeški biskup i predsjednik Vijeća HBK za ekumenizam i dijalog monsignor Antun Škvorčević, apostolski nunci u Republici Hrvatskoj monsignor Giorgio Lingua, pakačko-slavonski episkop Jovan Ćulibrk te protođakon Milan Tomašević i sveštenik Blagoja Đukić, glavni rabin koordinacije židovskih općina u Republici Hrvatskoj Luciano Moše Prelević i zamjenik predsjednika Mešihata Islamske zajednice u Republici Hrvatskoj Mevludi Efendi Arslani. U glazbenom dijelu programa nastupili su izvođači iz glazbene škole Požega te kvartet Skola Cantorum, koji predvodi velečasni Mario Večerić, a članovi su velečasni Josip Penđić, velečasni Krunoslav Juraković i velečasni Krunoslav Siroglavić. Napominjem kako ovaj prijenos možete gledati i na platformi HRTi. Ostanite i dalje uz program Hrvatske televizije i Hrvatskog radija. Hvala vam na pozornosti, želim vam ugodan ostatak dana i sve dobro.